Evo, meni je jako drago da se nalazimo evo ovo prekrasno veče ispred utvrde Stari grad i osobito mi je drago što je s nama jedna prekrasna grupica mladih ljudi s Akademije likovne umjetnosti. Svakako želim pozdraviti, na početku sam rekla, spomenula ove vrijedne i marljive ruke naših studenata Akademije likovne umjetnosti iz smjerova slikarstva, kiparstva i grafike. Pa evo svakako bih željela da nam se i oni pridruže. Ja ću pročitati njihova imena. Teja Švarić, Mara Bajsić, Mija Markušić, Bartol Galović i evo meni s lijeve strane Luka Pacek. Evo, zahvaljujući njima nastali su ova umjetnička djela, da tako kažem. Kad ste prilazili Starom gradu, vjerojatno ste pomislili da dolazite u neki možda zabavni park, jel tako? Zapravo sve pršti od veselja i od boja, to nam zapravo u ovo vrijeme i treba. Poslije ovih sivila i korone mislim da se evo proljeće budi. Ovom prilikom akcent je stavljen na važnost očuvanja okoliša i umjetnosti kao važnog i snažnog poticatelja i generatora podizanja svijesti o održivom razvoju, posebno kroz pametno i svrsishodno razvrstavanje otpada i tako dalje. Tako da evo moram reći da ove deve su zapravo istkane od tog materijala koji se našao u reciklažnom dvorištu, ako sam dobro rekla, naših komunalija usluga, pa tu se evo možete vidjeti, tu su i gume, tu su znači dotrajala tehnika, dijelovi aparata raznih tehničkih, televizora, kazetofona, razne folije, kade, dijelovi perilica za suđe i tako dalje i tako dalje. Zapravo primjer razumijevanja mladosti, razumijevanja ljepote i razumijevanja umjetnosti. I zapravo ja mislim Edita je sve rekla u tom jednom smislu. Ono kad je bitno da ovdje je fenomenalna sinergija i razumijevanje i ovdje je pun mjesec, ja ga sad gledam, ovdje tamo ga vidim, ali ono kad vidim da je ovo što mi radimo je savršeni krug, to je savršeni krug ekologije, umjetnosti, razumijevanja zbog čega mi ovdje zapravo jesmo. Za razliku od Danka, većina nas ovdje je prvi put i mislim da će nam ovo ostati kao jedno prekrasno sjećanje.